Ovo što ćemo danas raditi je zapravo centralni dio manifestiranja. Sve ostalo, osim možda formule za manifestiranje, ćemo danas pokriti iz jedne perspektive koja je onako praktična i upotrebljiva. Tako da, ako ovo danas shvatite, sve ostalo je nizbrdo. Sve dalje je vrlo, vrlo jednostavno. Jer zapravo, emocije su ono što većinu ljudi odvlači od života kakvog priželjkuju. Doćemo do toga. Emocije ne nastaju u vakumu. Nisi ti ljut bez razloga, nisi ti tužan bez razloga, nisi ti nervozan bez razloga, nisi ti sretan bez razloga, nisi ti entuzijastičan bez razloga. Zapravo emocija je interpretacija organizma, znači fizičko tijelo interpretira vibraciju na način da ti daje emociju. I danas kad prođemo ovo i shvatimo kako to radi, mi ćemo to iskoristiti. Jer dok god to ne razumiješ, dok ne razumiješ kako se emocije uopće oblikuju, onda ne možeš njima ni upravljati. Kad shvaćaš mehanizam kako emocija nastaje, onda možeš otići na izvor gdje je problem nastao i popraviti ono što treba popraviti. Onda to doslovno bude kao da imate veš mašinu koja ne radi najbolje. Zašto ne radi najbolje? Jer je puko remen, zamijeniš remen, veš mašina radi. Okay. Ali ako ne razumiješ kako veš mašina radi, ako ona ne radi, možeš samo gledati. Ajmo to ovako formulirati. Da je svijet savršen, ne bi postojao. Svijet postoji da bi vas iznervirao. Da bi onda vam ukazao na definicije i uvjerenja unutar sebe koje morate počistiti ako želite, pa zapravo evoluirati. Ako želite napredovati, širiti svoju svijest, kreirati, biti kreativni, biti od usluge drugima, biti konstruktivan član društva. Svijet je tu da vas iznervira. Svijet nije tu da vas gladi po kosi i kažemo super je, sve je odlično. Mislim, to je pogrešno očekivanje. I onda je Buda rekao da je život, zapravo je rekao dukha. Dukha je suprotno od sukha, a sukha je slador, slatkoća, med. Shvaćate? Znači, život nije predviđen da bude med i mlijeko. Život je napravljen, dizajniran na način da te izbaci iz takta kako bi ti mogao postati bolji. Često postavljeno pitanje. Otkrio sam svoje negativno uvjerenje i kako da ga sad maknem? Ne moraš. Samo poduzmi akciju koju prije nisi. Znači, htio sam napraviti to, ali su me kočila negativno uvjerenje. Sad sam otpustio negativno uvjerenje i sad napravi ono čega si počeo. To je sve. U svakom slučaju, ako ti imaš veselje, strast nešto napraviti, to je garantirano povezano sa činjenicom što neko drugi ima potrebu to primiti. Zato što svemir, a i planeta Zemlja, naravno, je holistički sustav. To je jedna stvar. Isto kao što su mora, svjetska mora, su holistički sustav. Oni su povezani. Kapljica mora koja je danas u Jadranskom moru će možda za 10.000 godina biti nasred Pacifika. Je li tako? Znači, to je povezan sustav. Ako je negdje plima, sigurno je negdje oseka. Jer nije ova plima nastala jer se stvorio višak vode, nego je gravitacija mjeseca malo povukla vodu gore, šta znači da je uzela vodu negdje drugdje. Ako ti imaš potrebu nešto dat, netko negdje postoji koji ima potrebu to primiti. 100%. Mislim, to je isti način kao što znaš, ako je negdje plima, negdje oseka. Odakle ti pravo da uskraćuješ svoje talente, znanje, iskustvo i tako dalje drugima? Sve su odgovori nalaze u kutijici definicije i uvjerenja.